Radio Quirinus, la radio que te cura. Pod moga ramena da te zapamtim, da se sjetim imena. U utorak smo premijerno čuli pjesmu Tako rijetko si tu, a sada je vrijeme čuti isto reći izvođaču, točnije izvođačici Ivani Radovniković, Tako rijetko si tu i dobrodošla u program Quirinus Radija. Hvala lijepa, dobar dan. Dobar dan. Nažalost, Molju, nažalost nisi u Zadru, da te malo ispitamo kako je u ovo tmurno vrijeme na moru, u Zagrebu si. Evo, ja sam baš malo prije sam se čula sa dole mojima, s obzirom da je moj mami danas rođendan i onda kažu da su svi totalno ludi od ove južine i da ih svi boli glava i da su svi ludi to na sad, tako da, evo, to ti izvještaj s mora. Eto, bar nešto, hvala i čestitamo majci rođendan, naravno, možda nas sluša, hvala, ko zna. Hvala, možda sluša, da, evo, prenijeću vaše čestitke, bit će drago. Pitao sam te sada evo prije razgovora, čisto i da sebe provjerim i da vidim s tobom, otprilike si 10 godina na glazbenom nebu, ovom širem, kako ocjenjuješ, evo, za početak, prvu dekadu? Još nije u stvari nagazila prva dekada, iako ja se nadam da ću nekako tu, kako bi rekla, tu desetu godinu moje, ajmo reći, glazbene karijere u javnosti obilježiti nekim koncertom ili nešto, sigurno ću nešto smisliti, ali moram priznati da mi to sve jako brzo prolazi, u stvari djeluje pomalo nestvarno jer nikad nisam, nikad nisam imala u planu da jednog dana uz moje ime i prezime piše, ne znam, pjevačica, izvođač, bilo što slično, da me ljudi pitaju za nekako mišljenje i da se pojavljujem na televiziji, radiju ili slično. Tako da je meni to još uvijek sve neka ono, još uvijek jedno pozitivno iskustvo u stvari. Pa kad si već tako nešto izjavila, što si htjela biti kao djevojčica, koji su ti planovi bili? Ja sam imala u stvari vrlo čudne planove, ja sam htjela biti predsjednik. Dobro. Ne, mislim, svi znaju onaj period ispunjavanja leksikona, ne znam, raznih onih upitnika i slično. E pa ja sam uvijek htjela biti predsjednik. Ne znam, ja ne znam što mi je bilo. Valjda, ne znam, stvarno ne znam zašto. Mislim, u stvari nije čak to ni puno dalje od istine, s obzirom da sam upisala političke znanosti pa sam na kraju i politiku studirala, ali moram priznati da sad nemam ipak takvih ambicija. Zvuči čudno, ali ono, valjda glazba i politika nekako baš ljudima ne idu zajedno. Prvi put si nam, koliko ja znam, sad u gostima. Krenimo redom, zašto si se prijavila na show? Pa u stvari, mislim, ja sam tad imala 17 godina i onako bila sam još uvijek stvarno poprilično, a mislim, ne bih rekla nezrela, ali mislim definitivno bila sam još uvijek ono klinka koja je ono u svemu tome vidjela ono dobru zabavu i u stvari priliku da odem u Zagreb i da malo budem sama od roditelja i svega. Bila sam još srednja škola i u stvari društvo je bilo to koje me nagovorilo i na kraju prijavilo na te audicije, a ja sam ono u stvari išla iskušati neku svoju sreću, a s obzirom to bio prvi takav show, nisam znala što nas očekuje u stvari kad dođemo tamo u stvari i što uopće očekivati kad sve to završi, s obzirom da eto kažem, nikad prije tako nešto kod nas se nije događalo na televiziji i slično. I jednostavno, mislim da bez obzira na sve i na čitavo to iskustvo koje je za mene stvarno onako bilo vrlo zabavno, upoznala sam jako puno ljudi, dobro sam se zabavila, radila sam ono što volim, vidjela sam i onu drugu stranu cijele te priče, znači što se stvari sve krije iza fasade možda tog nekakvog, ne znam, glamura, slave i slično. Mislim da sam ostala onako poprilično svoja, da se nisam nešto naročito promijenila i da me nikad u stvari nije previše ponijelo to što mi je taj svijet pokušao pružiti, ajmo to tako nazvati.
I mislim, ja sam se nakon svega toga vratila kući, završila normalno srednju školu kao i svi drugi moji vršnjaci, upisala fakultet i tek onda u stvari došla u Zagreb i prihvatila prvi put tu ozbiljnu ponudu da od glazbe u stvari pokušam napraviti svoju poslovnu karijeru, a da to više ne bude samo moj nekakav hobi i zabava. Iako meni je to još uvijek hobi. Kako su roditelji reagirali uopće na prijavljivanje i kako su reagirali kad si počela pjevati i na ovim tonskim zapisima zvanima CD-i? Da, mislim, pa moji roditelji su stvari naviknuli na to da se ja uvijek sam nalazila razno razne načine na koji ću se baviti glazbom, plesom i slično, tako da stvarno od ranog djetinjstva sam sudjelovala na razno raznim, ne znam, dječjim festivalima i slično. I mislim da uvijek su mi bili potpora, nikad nisu stvari imali nekakve bolesne ambicije, niti su pokušavali od toga napraviti nešto više od puke, ne znam, dječje zabave i nekakve potpore mom talentu, ali mislim da i oni sami isto nisu očekivali da će se nešto, rekla bi, na toj razini dogoditi, da ću na kraju ja biti ta koja će biti i sam svoj na kraju, ne znam, dikant, autor i sve, pisati sebi pjesme, da će ih izdavati izdavačka kuća i slično. Mislim da je to čak i njima nije izgledalo kao, rekla bi, nešto što će se dogoditi u bliskoj budućnosti. Naravno da su se uvijek nadali da bilo bi lijepo dobiti priznanje za neki talent i za svoju vještinu, ali svi znamo da ne dogodi se to svakome, niti se svakom pruži takva prilika, pogotovo ako ne dolazite iz nekakve bogate obitelji ili utjecajne obitelji sa puno veze i slično. Mislim, moja obitelj nikad nije bila takva, tako da, eto, ja sam ono baš prava priča, ono, s ulice, netko ko čak i nije bio nešto naročito ambiciozan po tom pitanju, mislim da je kod mene više bila prisutna ta, eto, ljubav prema glazbi, čisto raditi nešto zato što to volim, a ne znam, neka želja za nekom velikom slavom i slično. Htjela si vidjeti kako izgleda red carpet, a nakon toga si vidjela kako izgleda naći tekstopisce, aranžere, izdavačku kuću i to, kako je krenula taj put, jesu tebe vukli za rukav, je li to bilo vezano nekakvim ugovorom uz show ili si sama imala priliku izabrati? Pa ne, ja mislim, u to vrijeme Croatia Records je bila naslovnička kuća koja je u stvari stajala iza cijelog showa, tako da smo mi po defaultu u stvari svi bili u suradnji sa Croatia Records, s tim da je naš u stvari izbor bio da li s njima potpisati ugovor ili ne na samom završetku showa. Ja to nisam napravila odmah jer nisam htjela i nisam mogla ostati u Zagrebu u tom trenu i potpisati bilo kakav ugovor. Pod broj 1 bila sam maloljetna, pod broj 2 prvi cilj mi je u stvari bio ono završiti srednju školu i upisati fakultet, pa ako se to dogodi i ako ja dođem onda u Zagreb, onda dolazi u obzir to da ostvarim suradnju na taj način sa diskografskom kućom, nakon što se to sve to dogodilo po nekom mom planu, bez obzira što je prošlo nekakvih, mislim, pola godine između sveg toga. Dobila sam ekskluzivni ugovor, potpisala sam ga i u principu u posljednjih 8 godina bila sam ekskluzivni izvođač Croatia Records. Čovjek se nađe u situaciji da će imati svoj album, očekuje svašta, razmišlja o tome, ne može spavati, album je izašao, prvijenac, Moj si anđeo. Kako si se osjećala s albumom u rukama i kako su bile reakcije roditelja, prijatelja i naravno publike? Pa mislim, taj sam početak je stvari bio onako poprilično, rekla bi, sve to je bilo nešto stvarno novo za mene. Nisam znala ono što uopće trebam očekivati, kako se u stvari trebam osjećati. U principu sam od uvijek sjedila isključivo samo svoju intuiciju. Znala sam ono da li mi stvarno nešto odgovara ili se ne mogu apsolutno nikako, ne znam, saživiti s nečim. Prvi album je u stvari nastao kao, rekla bi, nakon 2 godine rada, pustovanja po festivalima i slično. Dakle, sva nekakva iskustva koja sam prolazila po prvi put, našla su se na tom albumu, tako da taj Moj si anđeo na kraju u mojim rukama onako izgledao mi je ko, rekla bi, ono, jedna priča na kraju jednog puta iza kojeg sam se osjećala puno izrelije i odraslije i onako dan danas u stvari kad ga uzmem u ruke jako dobro pamtim
puno suradnji, puno poznanstava i puno toga što su stvari na neki način promijenilo u mom životu i iskustvo koje me u stvari na neki način je oblikovalo u ono što danas jesam. Nakon albuma Promjenca uslijedio je, a vidim po internetu ga nazivaju album, ja bi to nazvao maxi single, Tragovi Božića. Mm-hmm. Da, to je Božićni bio album, mm-hmm. u stvari on je bio onako, mislim moja velika želja kako svake godine ono, u Božićno vrijeme uvijek sam onako slušala ove Božićne pjesme na radiju, razno razne i htjela sam u stvari obraditi neke pjesme koje do sad kod nas nisu bile prepjevane. Mislim, album je u stvari na engleskom jeziku i on je sviran sa mojim bendom ono, u jednoj live varijanti. To je, ajmo reći, Tragovi Božića je jedan onako polu blues country, recimo nekakav ovaj maxi single koji se sastoji od tih pet pjesama. I evo, i mislim da svake godine ono znam po sebi dok se šećem, ne znam, shopping centrom ili nečim, onda mi zna onako zaspirati pa me vrati u to neko vrijeme. A upravo u tom vremenu nekakvi naslovi su bili glazbene večeri u kazalištu. Znaš li nešto o tome? Da, znam. To mi je stvarno no, jako, jako, jako lijepo razdoblje ovaj, u životu. Mislim, to je razdoblje prije same onako recesije, dok je još uvijek ono, u svemu, pa tako i u glazbi onako vladala jedna stvarno lijepa špica, ajmo reći. I pokrenula sam jedan projekt koji naravno nije bio toliko komercijalan, ali meni jako drag, glazbene večeri u maloj sceni. Kada smo svaki četvrtak, u mjesecu, imali cijeli jedan ciklus tih glazbenih večeri, ja i moj band, i evo uvijek je bilo onako puno i posjećeno. I to mi je u stvari ono, jedan od, moram priznat, dražih projekata na kojima sam radila. Što si izvodila na pozornici? Izvodili smo uglavnom kavere uz naravno moje pjesme, koliko sam ih u tom trenutku naravno imala iza sebe. Sve je bilo u nekoj swing maniri i scenografiji, tako da onako to je izgledao kao jedan onako swing kabare show, onako poprilično intiman, čak poluakustičan i sastojao se od razno raznih priča o pjesmama koje sam izvodila, koje su na neki način sve to povezivale u tu jednu, ne znam, u jedan koncept neke, ajmo reći, ono, glazbene priče, zato glazbene večeri u stvari. 2008. skuhala si si kavu i tu je isto jedan podatak koji nisam znao. 80 zemalja svijeta je imalo na top listama pjesmu Samo probaj. Da, sad ih je već bilo 120 i nešto po mojoj zadnjoj nekoj ovaj listi. Pa Kafe u stvari album koji je dobio ime u stvari ne po po pjesmi, već načinu na koje su nastale sve pjesme, to je što smo moj kreativni tim i ja onako svaku nedjelju se nalazili ujutro u 11 na kavi i onda smo prvo razgovarali o tome kakve pjesme želimo napraviti. U stvari cijeli album je nekako nastao na kavi više nego što je nastao u studiju. Eto, zbog toga Kafe. A pjesma Samo proba, inače prevedena je na engleski jezik. Naravno ne doslovno jer užasno je teško ponekad pjesme doslovno i banalno prevoditi. Dare to Love Me, pjesma koja je u stvari nastupom na Dori napravila za mene jednu veliku stvar, a to je otvorila mi u stvari neka vrata za početak u europskim državama koji su fanovi Eurosonga pa onda i diljem svijeta. Mislim da je onako najsmješniji podatak ikad bio, a to je kad je moja pjesma se završila u Afganistanu, to je ono bilo show. Ali eto, ja sam bila prvi hrvatski izvođač, ja se pjesma ovaj završila u Afganistanu, tako da mislim eto. Sve to je nekako, mislim dogodilo se to jako spontano, to nije bio nikakav ovaj, kako bi rekla, nekakav planirani marketinški trik ili bilo što, jednostavno ljudi su pjesmu ono prenosili od radio postaje do radio postaje, od urednika do urednika i ne znam onako, kad čujete da vam se pjesma vrtila na Baliju, jednostavno ono, wow, ok, super, kako je uopće došla do tamo. I dan danas u stvari ne znam neke puteve kojima je pjesma došla do nekih mjesta. Čudni su putevi interneta.
Pa to da, to da. Ali mislim da to uvijek mogu zahvaliti jednostavno ljudima koji su u tom trenutku prepoznali pjesmu, koju su je nekome pustili, koju su je nekome poslali, preporučili i rekli ono, evo mi je zanimljivo, poslušaj i ti, ono, možda ti bude fora. I tako u stvari, evo, danas onako ta pjesma iza sebe ima 120 različitih inozemnih radio postaja. I ne znam, ne, bila je hit jedna u Grčkoj, čak i jedno vrijeme bila na top ljestvici jednog britanskog radija, čije je to govorno područje naravno izvorno, tako da to su mi u stvari nekakva iskustva koja stvarno nikad za ništa ne bi mijenjala u svijetu i moram priznati da sam jedna od dražih. No nisi samo ti ona koja zna popit kavicu, jučer sam ja popio kavicu sa jednim gospodinom koji je eto sjeo u auto i došao iz Zagreba u Sisak, pa smo malo i o tebi popričali. Uh-huh. On se zove Marko, a zovu ga još i Tomasović. No, osim njega s kojim se surađivala, pokušala si se i sama kao autor. Pa u stvari ja pišem od uvijek, samo inače kada sami pišete i glazbu i tekst, onda moram priznati da bar kad je kod mene slušaj, ja sam uvijek onako dosta kritična prema sebi, tako da iako sam već i na prvom albumu u stvari imala jednu ili dvije svoje autorske pjesme, pa na trećem, to je drugom, ako ne daš pravo maxi single, sam imala ih već nekoliko. Evo, ja se nadam da sad s ovim albumom ću se u stvari ohrabriti još malo više i predstaviti ljudima što više, u stvari mi nekako s godinama i dolazi ta zrelost i naravno odraslost, da predstavim u stvari ostatak nekakvog svog autorskog rada. E sad, užasno je teško biti objektivan u glazbi, jer teško je u stvari kad imate neki svoj rad koji potpisujete, znači svojim imenom i prezimenom i za koje potpuno stojite, ne samo mislim vokalno kao izvođač, kao pjevač, nego kao tekstopisac, kao skladatelj, onda nekako to sve već poprima ono u potpunosti vaš pečat. I naravno da nije lako biti izložen nekakvoj javnoj kritici. Mislim, ne ponavljam, ja stvarno uvijek slušam nekakvu svoju intuiciju i s obzirom da i sama se okušavam u pisanju, onda uvijek nekako malo više vremena mi treba, malo duži period da prije nego što to onako izbacim van, kako bi rekla ono, pošaljem to u svijet. Ipak volim prvo da mi onako sve dobro sjedne, da ipak o svemu razmislim dovoljno dobro, tako da znam da stvarno sve što radim da iza toga stojim. Evo, od početka moje karijere ja se trudim da budem u potpunosti autentična sebi, zbog toga što mislim da je to jedino čemu ljudi u stvari mogu vjerovati. Mislim da je glupo se pretvarati, da si netko drugi da bi se ljudima možda više svidio, jer u nekom trenu se valjda pogubiš, ne znam. Jesi, nalaziš u zadnje vrijeme. Promijenila si izdavačku kuću, promijenila si više manje i ekipu oko sebe. Gdje si zadnjih godinu dana? Pročitao sam podatak da je još krajem prošle godine album trebao biti vani i promocija već krenuti. Da, sve u stvari već trebalo biti, sve je bilo i dogovoreno. Nažalost, ja se tu nisam mogla u stvari dogovoriti sa svojim tadašnjim diskografom, Croatia Recordsom. U jednom trenu naši putevi su se razišli zbog toga što materijal koji sam ja imala nije bio nešto u što su oni mogli vjerovati, s obzirom da se nije radilo o najkomercijalnijem materijalu koji u stvari koji postoji. Kratka rekord u stvari, kako bi rekla, mislim da dovoljno dugo godina smo surađivali da je i ta nekakva suradnja i nekakav ono međusobni benefit došlo do neke granice i jednostavno i za mene i za njih mislim da je ono u stvari bio najbolji korak, bez obzira što na kraju je spriječilo u jednom trenutku da album izađe van, to jest da dovršim ga, da jednostavno to budu pjesme koje će biti izdane na albumu koji bi izašao onda za njihovu diskografsku kuću. Jednostavno odustala sam od toga jer sam smatrala da jednostavno ne možemo više naći zajednički jezik i da oni u tom trenutku ne mogu napraviti najbolje za moju karijeru. Jer kada nešto radite jako dugo vremena i kad uložite jako puno sebe u to i kad uložite jako puno energije, onda
očekujete minimalno u stvari podršku od diskografa. Ja u ovom slučaju to nisam mogla dobiti, tako da sam jednostavno odlučila da taj materijal neće izaći pod njima. I mislim, mirno smo se razišli, da pače godine za koje sam bila tamo, suradnja s njima bila mi je odlična, ali je odlučila sam u stvari da okušam suradnju s nekim drugim i da dobijem neke nove ljude oko sebe, neke nove savjete i na kraju krajeva da osvježim na neki način svoj zvuk. Sviđa mi se ova pjesma koja ide u podlozi upravo na tu temu. Kuda da krenem, ja? Kuda da krenem, da. Koja je nova izdavačka kuća sad? Evo, od prije nekoliko mjeseci, u stvari, ja sam sad izvođač Dallas Recordsa. Evo, i ne znam, to je sad, ovaj prvi single je sam početak naše suradnje. Ja se nadam da, evo, kako je sad dobro krenulo, da će se tako i nastaviti. Za Dallas sam se odlučila, u stvari, najviše iz razloga što vidim da jako puno rade i trude se oko mladih izvođača. Evo, ja još uvijek smatram se mladim izvođačem, tako da nadam se u stvari da da će sve to zajedno imati smisla i da ćemo sigurno imati puno više zajedničkog nego možda moja prošla diskografska kuća. Sad nekoliko pitanja u jednom i nadam se dužem odgovoru. Pjevala si s Ludinom, pjevala si s Kristijanom Beluhanom, za njih znam. I sad nam reci, što će sve biti na novom albumu, kakva nova pjesma, koketirala si sa swingom u nekoliko pjesama, sad si koketirala koliko sam vidio s countryjem, ko su autori pjesme, kada će napokon biti album vani, bla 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 na val. Bla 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 bla. Pa evo, suradnje u stvari koje sam imala sa drugim izvođačima, točno kako si ih i nabrojao, u stvari ono što ih... ono što im je u stvari zajedničko na neki način svim mojim suradnjama je to što su to u potpunosti različiti ljudi. Uvijek sam smatrala kako neka suradnja i nekakav duet i neka pjesma u stvari mora biti nešto drugačije i neki izlet u nekakav izazov i u stvari da čovjek vidi onako kako se uklapa u nečiju drugu priču. Mislim, Ludin je konkretno reper, Beluhan u principu je bivši pjevač Majalesa i njegova samostalna karijera u stvari koketira s elektronikom i sličnim soundovima. Mi smo se našli u stvari na kraju u swingu. Tako da, onako, kad to gledate na taj način i tom analizom, onda možete vidjeti koliko u stvari izazov to predstavlja i vožačima i zašto ih u stvari privlači uvijek nekakva drugačija suradnja koja ih vadi možda izvan njihove udobne zone, ja bih rekla. Što se tiče suradnje na novom albumu, ja ih ne mogu još otkriti, sigurno će ih biti. Ovaj put, naravno, ja ću ući ljude u svoj svijet, a to što na neki način, evo, nova pjesma ima, rekla bi, nekakve dodirne točke s countryjem. Jer inače kad kažete country, onako ljudi valjda zamišlja nekog ono selju sa slamom i ne znam, benđom oko vrata. Ali ne, ne radi se ni približno u stvari o tome. Mislim da svako poznaje malo bolje country glazbu, znači da country u stvari ima najljepše te, rekla bi, pjevne i pitke melodije koje uvijek pričaju neku životnu priču i mislim da je to ono s čim koketira ova pjesma Tako rijetko si tu. A album, pa ja se nadam do kraja godine u stvari album će sigurno biti vani. Mislim, nažalost, prodaja albuma više nije nešto što čemu je glazba okrenuta u smislu da je to sad nekakav primaran cilj imati album u rukama. Meni je u stvari cilj da, evo, kroz ovu godinu predstavim ljudima što više svojih uradaka, da odradim što više koncerata, da snimim što bolje spotove i da jednostavno sve to što radim i što stvaram da dođu u stvari do publike. Mislim da je to u stvari ono nekakav najviši cilj. Kada ćemo vidjeti spot za ovu pjesmu aktualno? Pa evo, spot u pripremi, snimamo ga sad idući vikend, u principu ovisi o brzini redatelja najviše, ali kroz nekih 2 ili 3 tjedna spot bi definitivno trebao biti vani. Rekla si nam skoro sve, nisi nam rekla autore. Još. A, autore. Pa evo, za ove pjesme autori smo Stjepan Marković i ja, dok je aranžman radio Ivan Škunca.
pjesmu zajedno sa Stjepanom, ali iskreno toliko vremena smo proveli u studiju čeprkajući po pjesmi svi zajedno da više ne znam da, ne znam više gdje jedan prestaje, drugi počinje i slično, tako da evo, mislim bez njih definitivno to ne bi bila ista pjesma i rekla bi ono da sve što u stvari zajedno radimo da imamo neki trenutno film koji nas drži zajedno i evo dok smo ovako onako nabrijani bi rekla, u stvari smo stalno u studiju i razmjenjujemo ideje pa i da dobivamo samo ideje u stvari za moj album i moje pjesme dobivamo i za druge izvođače, tako da će ono vjerojatno sve biti, sve će izaći iz te radionice, sva i svašta. Stjepan je i tvoj dečko, zaljubljena si, prije 3 godine si u svom Zadru uz obitelj Dedić imala koncert, spremaš li nešto i za ovo Valentinovo tog tipa? Za ovo Valentinovo? Pa evo, za ovo Valentinovo u stvari bit ću dio jednog programa, to je projekta na kojem radim već pa jednu godinu dana, to je projekt For Ladies, ture s kojima surađujem Branka Delić, Maja Vučić, Ivana Kindle. U stvari je jedno onako šaroliko i zanimljivo društvo, u stvari žensko društvo i to je projekt u stvari koji smo krenuli osmišljati negdje prije, sigurno je prošlo već nekih godinu dana i od tad imamo stalno neka gostovanja i koncerte, izvodimo repertoar koji je onako poprilično raznolik jer smo stvarno sve 4 različite i ono, svaka ima nekakvu, rekla bi ono, svoju specifičnu i lagu i zvuk i stil, tako da s njima onako suradnja mi je stvarno nešto čemu se veselim, a u međuvremenu uz nekako svoje rekla bi gaže, prije bih nazvala gaže nego koncerte, jer mislim da koncerti ipak spadaju ono, neke puno puno veće i šire ajmo reći događaje. U principu najviše vremena provodim u studiju i ono, kao što sam rekla na početku, u stvari se osjećam kao da sam podključen već neko vrijeme. Ivana, ja se nadam isto kao i ti da će album izaći ove godine, da ćeš imati promociju albuma po lijepoj našoj i da ćeš nam doći uživo u goste i da ti neću reći tako rijetko si tu. A tebe za kraj ovog razgovora molim da u jednoj rečenici najaviš aktualni singl. Evo, ja sam Ivana Radovniković i velika mi je čast svim slušateljima predstaviti moj novi singl Tako rijetko si tu. Daj mi ruku da umirim moju sad, daj mi šansu da opet osvojim te ja, nije teško ljubiti po ko zna koji put. Daj mi usne da začinim ovaj kraj, daj mi tijelo uznemiri ovaj raj, nije teško ljubiti po ko zna koji put. Tako rijetko si tu, zašto?
sama sanjam te ja, zašto ti nisi ja.